Kako gleda na potencijalno zeleno svjetlo o pristupanju Bosne i Hercegovine Europskoj uniji, radu vladajuće koalicije na svim razinama, te kakva je sudbina tehničkih izmjena izbornog zakona Bosne i Hercegovine, sve su to pitanja za naše gosta koji nas očekuje u našem studiju u Mostaru. S nama predsjednik Hrvatske republikanske stranke, gospodin Slaven Raguž. Gospodine Raguž, dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, pozdrav vama i svim gledateljicama i gledateljima vaše televizije. Hvala vam na pozivu. Po svemu sudeći, za 7 dana Europsko vijeće daće zeleno svjetlo našoj zemlji za proces pristupanja pregovorima. Jesmo li po vama, gospodine Raguž, taj status zaslužili? Nipošto. Ni u kojem slučaju to nismo zaslužili, nego moramo biti, ukoliko do toga dođe, a sve su vjerojatnosti da će do toga doći, moramo zahvaliti geopolitičkim nekim okolnostima zbog čega je to došlo, primarno ovo što se događa između Rusije i Ukrajine, jačanju ruskog utjecaja, osobito u nas u Bosni i Hercegovini, i činjenica što su ove godine izbori za EU parlament i što ova briselska birokracija mora zapisati kvačicu i na Bosni i Hercegovini kao jedan od svojih, uvjetno rečeno, uspjeha. Da je Bosna i Hercegovina to zaslužila, to nipošto nije zaslužila, jer Bosna i Hercegovina, činjenica da ako se otvori, ponavljam, velike vjerojatnosti da će se otvoriti pregovori, znači da naše vlasti rade dobar posao, a mi koji živimo u Bosni i Hercegovini i koji svjedočimo život u Bosni i Hercegovini, znamo da to nije tako. Znači, da ne stoji ono, oprostite, utemeljenje, odnosno izjava Ursule von der Leyen, predsjednice Europske komisije, kada kaže da je napravljen pomak u godinu dana i nešto jače nego u prethodni 10 godina. Ne, pazite, ta činjenica stoji, jer sada gledajući sa strane nje i sa strane Brisela, usvojeni su ovi dio ovih zakona koji su uvjet za otvaranje pregovora, ali mi koji živimo ovdje, evo, zakon o sukobu interesa, kako će se on provoditi na terenu? Dakle, ovaj zakon koji je usvojen na državnoj razini, istina, naslov stoji zakon o sprečavanju sukoba interesa, ali je neprovediv na terenu ukoliko se ne usuglasi sa entitetskim, sa nižim razinama. Dakle, mi inače imamo u praksi dobre zakone, ali kad dođe do njihove provedbe, tu je milijun nekakvih prepreka, milijun nekakvih problema. Hoćete reći da je ispunjena samo forma, a ne suština? Tako da smo mi na papiru. Tako je. I po pitanju zakona o sukobu interesa, po pitanju zakona o pranju novca i financiranju terorizma. Dakle, mi možemo zadovoljiti sve moguće forme ovoga svijeta, ali sada kad dođe screening i kad dođe proces kvalitetne analize, odnosno dubinske analize Bosne i Hercegovine, onda će se tek vidjeti u kojoj smo mi banani po pitanju zadovoljavanja minimuma onih evropskih standarda koji bi nas uveli u Europsku uniju. Dakle, ja uopće ne bi bio nekako pretjerano uzbuđen ukoliko dođe, ponavljam, vjerojatno da će doći do otvaranja pregovora, jer to apsolutno ništa ne znači. Mi se radujemo što nas je neko progurao na prijemnom ispitu na medicinskom fakultetu, a radujemo se što ćemo biti specijalisti, šta ja znam, neurokirurgije, ali do specijalističkog onoga položenog ispita neurokirurgije imamo mi i tekako dugo hoda. Dakle, ovo samo znači da će sada doći ljudi iz evropske institucije uraditi screening u Bosni i Hercegovini, screening koji može trajati i do 2-3 godine, a znajući složenost Bosne i Hercegovine možda i dulje. I sudeći po iskustvima nekih zemalja nama blisih, poput Albanije, poput Crne Gore, poput Srbije, naš pristupni proces u Europskoj uniji može trajati desetljećima. Dakle, ovo otvaranje pregovora, istina, jeste u određenoj dozi uspjeh. Uspjeh za nas koji živimo u Bosni i Hercegovini, jer će se konačno krenuti sa objektivne strane razgovarati o problemima kojima se suočavamo u Bosni i Hercegovini. Primarno ono što mene najviše raduje, ućemo pod radar europske tužiteljice i napokon će se analizirati kamo idu primarno novci koji dolaze iz Europske unije u Bosni i Hercegovini. Jasno. Jer do sada imamo situaciju
situaciju da ti novci dođu u Bosnu i Hercegovinu, ali netragom nestaju. Dakle, jedina pozitivna stvar ovdje što će sad doći dužnosnici Europske unije, inspektori Europske unije raditi screening u Bosni i Hercegovini, to će nas natjerati konačno da govorimo i razgovaramo o konceptu Bosne i Hercegovine kao države. Jasno, ovako, jasno, gospodine Raguš, međutim, evo jučer se Europskog komisara, oprostite, imamo malo samo kašnjenje u ovom našem tonu sa studijom u Mostaru, ali imamo još mnogo tema, pa bih htio da pređemo na narednu. Europski komesar Oliver Verhelyi, jučer su ga pitali vezano za izmjene izbornog zakona, ove tehničke izmjene, on kaže izmjene još ima vremena. Po vama, da li ima? I rekli ste prije nekoliko dana da su vam predstavnici Europske unije rekli da u nacrtu odluke koju bi prema nekim najavama trebao nametnuti visoki predstavnik Christian Schmidt po nekima nakon blagdana, da nema modernih tehnologija. Je li potvrđeno to što tvrdite? Ne znam. Dakle, ja sam imao razgovore sa određenim veleposlanicima zemalja Europske unije, veleposlanicima koji su dio Kvinte, takozvane, koji su mi dali naznake toga da se radi o nekakvim samo kozmetičkim izmjenama po pitanju rada biračkih odbora i po pitanju profesionalizacije rada biračkih odbora, a ne o pravom pravcatu uvođenju modernih tehnologija. Govorimo o nečemu što se dogodilo skoro prije, možda tak i 2 mjeseca sam imao te razgovore, te susrete i naravno da sam reagirao. Bolje da se ništa ne radi nego da se rade stvari djelomično. Dakle, vremena nema. Mi smo davno trebali razgovarati, odnosno konkretno uvesti moderne tehnologije u izborni proces, a pod tim mislim na skeniranje otiska prska, skeniranje biračkih listova i elektroničko brojanje uz ručno elektroničko brojanje glasova. Ono u biti što je prezentiralo Središnje izborno povjerenstvo na svojoj prezentaciji, ono što je obećao, odnosno čime je zaprijetio Christian Schmidt 19. prosinca prošle godine. Zašto do toga nije došlo, ne znam. Zašto Christian Schmidt nije ispunio svoje obećanje, odnosno svoju takozvanu prijetnju da ima jedan čovjek u gradu koji može stvari neke pokrenuti, ne znam. Činjenica jeste, ako mi dočekamo lokalne izbore ove godine bez modernih tehnologija, to će značiti 2 stvari. Prva stvar, da ćemo imati što manje stvarnih birača na izborima, jer su ljudi razočarani nakon iskustva najkorumpiranijih izbora u povijesti, a to su bili prošli opći izbori. Imat ćemo itekako problema u sastavljanju biračkih odbora, jer ljudi ne žele ići raditi kriminal. Ne žele ići svjedočiti malverzacijama i raditi malverzacije. Prema tome, vladajuće stranke koje kontroliraju općinska i gradska izborna povjerenstva imat će itekako odrišene ruke za raditi ono što su radili svih ovih godina. Gospodine Raguš, počeli ste pripreme godine za predstojeće lokalne izbore. Proteklog vikenda imali smo priliku vidjeti da su se u Tomislavgradu sastali čelnici 5 stranaka sa hrvatskim predznakom, osim HDZ-a i Dragana Čovića. Međutim, nismo vidjeli ni vas, ni vaše kolege iz Hrvatske republikanske stranke. Zbog čega? Iz razloga što ekipa koja se okupila u Tomislavgradu želi srušiti HDZ Bosne i Hercegovine kako bi oni postali HDZ Bosne i Hercegovine. Ja nemam problema sa HDZ-om Bosne i Hercegovine zato što nisam ja na njihovom mjestu da radim korupciju, kriminal, nepotizam ili zato što je uposlena nečija druga tetka, zet i rođak, a ne moj tetka, zet i rođak. Ja imam problema sa HDZ-om Bosne i Hercegovine, sa političkom praksom i načelima što oni predstavljaju, kako oni rade. U biti tamo se ne radi ni o kakvoj oporbi. Da, HDZ 1990 je dio vladajuće većine na razini federacije i oni za sve prijedloge u Zajedničkom domu parlamenta zajedno sa HNP-u dižu ruke prije nego što i digne HDZ Bosne i Hercegovine. S druge strane, tamo su ljudi koji su vladajući u određenim županijama i ako ćemo ruku na srce, HDZ BH je oporba onim strankama. Svaki razgovor o bilo kakvoj suradnji, koordinaciji stranaka koje nisu HDZ Bosne i Hercegovine, glavni preduvjet su tehničke izmjene izbornog zakona, odnosno uvođenje modernih tehnologija kako ne bi bilo krađa na biračkim mjestima. Jer sve one stranke koje ste vidjeli tamo, izuzev Čapljinske neovisne stranke, su sudjelovale u malverzacijama zajedno sa HDZ-om Bosne i Hercegovine. HDZ Bosne i Hercegovine je itekako zaslužan za njihov rezultat na izborima, ali evo, bliže se lokalni izbori, pa onda moraju oni glumiti kao da su nekakva alternativa. Jasno, govorili ste o tome i za današnje oslobođenje, između ostalo kazali da će HDZ BiH biti na vlasti sve dok ima poluge u zakonodavnoj izvršnoj vlasti, ali dok bude imao službenu podršku Zagreba. Po vama, gospodine Raguš, do kada će službeni Zagreb podržavati ono što radi HDZ BiH i Dragan Čović?
Pa dok god politika Republike Hrvatske, ne samo prema Hrvatima u Bosni i Hercegovini, nego prema Bosni i Hercegovini općenito, bude politika dva HDZ-a, dok bude politika dvije sestrinske stranke. To će trajati dok god mi ovdje ne napravimo situaciju da HDZ Bosne i Hercegovine nema ovakvu političku snagu i vlast koju trenutno ima. A glavni preduvjet je, ja stalno to ponavljam, jer sva korupcija i sav kriminal i sve ono loše počinje sa izbornim procesom. Glavni preduvjet su pošteni izbori, glavni preduvjet je demokracija. Zato se svi primarno, sve tri političke vladajuće oligarhije primarno boje demokracije, a gospodin Dragan Čović i HDZ Bosne i Hercegovine in primis se najviše boji demokracije i poštenih izbora, jer to znači da će izgubiti one poluge vlasti koje trenutno ima na raspolaganju. A bojili se američke crne liste, što mislite, hoće li se gospodin Čović naći na njoj? Pa to bi trebalo pitati američku diplomaciju. Ja ne vidim da bilo kakva crna lista pretjerano ima učinka na političke okolnosti u Bosni i Hercegovini, jer vidimo i određena ekipa iz Banja Luke kao i Sarajeva su na crnoj listi, pa i određeni politički subjekti iz reda hrvatskog naroda su na crnoj listi, pa i itekako dobro funkcioniraju u Sarajevu, itekako dobro surađuju međusobno, itekako dobro provode svoju kadrovsku interesnu politiku, tako da ne vidim da je to ikakva prepreka političkom radu i životu u Bosni i Hercegovini. Pred kritikama američke administracije zbog južne interkonekcije, vi ste o tome već govorili, komentirali, kazali ste da imamo veću aferu od respiratora i da ćemo žaliti za Fadilom Novalićem. I dalje ste pri tom stavu? Da, dobro, to je sarkazam, da ćemo žaliti za gospodinom Fadilom Novalićem, ali kako stvarnost ide dalje, mislim da i sarkazma prelazi u stvarnost. O većoj aferi od respiratora govorio sam o onome što se događa u BH Gasu. Dakle, samo jednostavnom pretragom na Google možete naći oko prilike 81,5 milijun maraka koji su netransparentno, a usudi se reći protuzakonito, izmanipulirani od strane ovog subjekta. Imate 40 milijuna maraka kredita kojeg vraćamo prema EBRD-u, one trase između Zenice i Travnika koja zjapi i trune već 10 godina, izgrađena, neiskorištena, ljudi oru svoje njive preko toga plinovoda, a mi porezni obveznici vraćamo taj kredit. A imate drugu situaciju jednostranog raskida sa mađarskim transporterom gasa, jednostranog raskida ugovora koji će nas koštati dodatni 41,5 milijun maraka, što ćemo sigurno izgubiti na arbitražnom sudu. Dakle, imate afera respiratori su 10 milijuna maraka. Ovdje imate 81,5 milijun maraka netransparentno utrošenih sredstava poreznih obveznika, čija odgovornost netransparentnog utroška ide do vlade federacije u tom mandatu, a to su bili gospodin Novalić i Nermin Džindić kao ministar, pa preko HDZ-a Bosne i Hercegovine koji je tekako držao ljestve svim tim novcanim transakcijama, pa do ljudi u BH Gas. Zadovoljni aktualnim premijerom federacije, gospodinom Nerminom Nikšićem, kažete da ste oporba i da se negdje u parlamentarnim klupama dogodila takva situacija da se vlast ponaša da je oporba, a da su zapravo na neki način oporba postala oporba vlast. Tako je, pa vidite situaciju u Zaštitnom domu parlamenta federacije. Mi već mjesec i pol nemamo sjednicu parlamenta. Dakle, imali smo prošli tjedan smo imali sjednicu, smo imali sjednicu koja je prekinuta zbog nedostatka ruku unutar većine. Dakle, imate situaciju da postoji ogromna doza nepovjerenja unutar većine i dok god ne budu oni imali, sad kažu, sigurnih 50 ruku, neće se nastaviti ova prekinuta sjednica, niti će se zakazati bilo kakva nova sjednica. Ovakva situacija može trajati vječno. Ja sam polagao nade, pod navodnicima nade, jer znajući i vidjeći ko su politički subjekti i način njihovog političke prakse do sada, očekivao sam da će makar kvalitetnije glumiti da ih je briga od prethodne vlade Fadila Novalića, ali i tu su me razuvjeri, pogotovo na način na koji je donesen proračun za 2024. Dakle, oni su samo nastavili tamo gdje je tehnička vlada Fadila Novalića ali stala. Ali, gospodine Raguž, oni kažu da zapravo oporba je ta koja koči rad parlamenta i da je odgovornost zapravo na vama. Kako može u mojoj kući
Kako može u mojoj kući djeca biti odgovorna za šta se događa u mojoj obitelji ako sam ja glava obitelji? Ako oni imaju većinu, ako su oni formirali sva radna tijela i promijenili su poslovnik u radu, imaju izvršnu vlast. Kako može oporba biti koja je u manjini odgovorna za blokadu federacije? Dakle, uvijek je odgovoran onaj koji kontrolira i koji ima poluge moći i koji kontrolira vlast. Dakle, oporba iskorištava samo alate koje ima na raspolaganju. Budite uvjereni kako se ponaša SDA i DF, trenutno ponašali bi se SDP i HDZ Bosne i Hercegovine da su na njihovoj strani. Dakle, oporba je vidjela raskrčen put za raditi svoj oporbeni rast kojim se ja mogu slagati ili ne slagati, većinom se ne slažem, ali imaju sasvim pravo da se ponaša na način kako se ponaša. Odgovornost je uvijek na većini. Ako imate 50 ruka, ako ste ušli u vlast na način na koji ste išli, onda preuzmite odgovornost za vođenje ovoga entiteta. Prema tome, odgovornost ne može nikada biti na oporbi, nego na vladajućoj većini. Da, gospodine Raguž, molim vas, za sami kraj, pred nama lokalni izbori, izlazite li na liste sami ili s nekim u koaliciji? Dakle, sve će to ovisiti od naših lokalnih organizacija. Mi gdje budemo, dakle, načelno izlazimo samostalno, ali ovisno o mišljenju i onome što će nam reći naše lokalne organizacije na terenu, moguće da će doći do određenih suradnji po pitanju kandidata za načelnike i gradonačelnike. Ali načelno idemo samostalno na lokalne izbore, pa šta bude, bude. Gospodine Raguž, hvala mnogo za izdvojeno vrijeme i jutrošnje gostovanje u programu Televizije Bosne i Hercegovine. Hvala vama na pozivu. A predsjednik HRS-a, gospodin Slaven Raguž, bio je gost. Razgovarali smo o aktualnim političkim temama.